U vremenu Domovinskog rata, malo mjesto Šujica u općini Tomislavgrad je odigralo veliku i značajnu ulogu u obrani cijele Bosne i Hercegovine i Dalmacije. Mjesec svibanj 1991. godine nije počeo dobro za hrvatski narod. U Borovu selu u blizini Vukovara 2. svibnja od ruke srpskih terorista pogiba 12 hrvatskih redarstvenika, a u istom trenu veliki broj naselja s hrvatskim stanovništvom se našao u blokadi JNA. Šujica nije namjeravala doživjeti istu ili sličnu sudbinu. 9. svibnja 1991. godine, tada mladi, hrabri Šujičani su goloruki stali na prometnicu između Šujice i Kupresa i zaustavili tenkovsku kolonu JNA. Kako nam ističu svjedoci tog vremena, dan ranije su saznali da je kolona tenkova krenula iz Banja Luke preko Kupresa, dvojili nisu niti sekunde što treba uraditi. Za početak su iz lokalne pilane izveli 17 voznih jedinica i blokirali cestu, a nakon toga im se priključuju i stanovnici Livna i Tomislavgrada i tvore više kilometarsku blokadu preko koje JNA nije mogla. Kad smo dobili informaciju od prijatelja koji su pratili kolonu tenkova da su prošli Kupres, u prostorijama pilane, mi Šujičani. U tom trenutku bili smo samo mi Šujičani. Donijeli smo jednoglasnu odluku, kolona neće proći. I tenkovi nisu prošli blokadu u Šujici i tako na sreću nikad do kraja nisu ostvarili svoju prvotnu zlu namjeru. Iz Banja Luke i školskog vojnog centra uputilo se oko 20 tenkova M84. Tada su to bili najmoderniji tenkovi koji su bili u sastavu ondašnje zločinačke JNA i oni su krenuli se odavdje preko Kupreških vrata, od Banja Luke preko Kupreških vrata. Cilj nije bio jasan, ali mislim da je više bila poanta u destabilizaciji. Iz Mostarskog garnizona je krenula ona kolona tenkova koja je zaustavljena na pologu. Biti cilj toga svega je bilo zastrašivanje hrvatskog naroda, kako hrvatskog naroda Herceg Bosne, tako i hrvatskog naroda u Hrvatskoj. Ipak straha kod mladih Šujičana i njihovih prijatelja u blokadi tenkova iz Livne i Tomislavgrada nije bilo. Toliko smo bili protiv i rata i svega toga što se događalo, a i protiv te takozvane narodne armije, da mi tu večer nismo mi kao osobe osjećali strah. Možda je bilo bojazni za šire, za žitelje Šujice, da ne bi došlo do odmazde kakve. Ali tu noć nismo baš previše o tom mislili. Mislili smo samo na tu snažnu poruku poslati, nećete proći. Na mjestu gdje su 9. svibnja 1991. godine zaustavili JNA tenkovsku kolonu, molitvom, paljenjem svijeća i polaganjem svijeća odana je počast svim poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima. Ovdje se pisala hrvatska povijest ne samo ovog naroda, ne samo Šujice, Tomislavgrada, Kupresa i Livna, ovdje se pisala, rekao bih, hrvatska povijest. Pitanje što bi se dogodilo da su tenkovi prošli 9. svibnja 1991. godine. Pitanje da hrabri goloruki hrvatski narod nije stao pred taj čelik, pred to strašno oružje, pred te tenkove. Uz prometnicu gdje su zaustavljeni JNA tenkovi položeni kamen temeljac budućeg spomenika koji će svjedočiti ovom hrabrom činu. Sad smo u fazi prikupljanja dozvola, lokacijske i građevinske dozvole. To je na općini Tomislavgrad, vjerujem da će oni to po žurnom postupku napraviti, da će nam to dati i da možemo, naravno treba nam suglasnost i cesta, da možemo početi. Ako Šujicu noća zadržimo, spasit ćemo cijelo područje. A ako Šujica padne, cijeli ovaj prostor za nas će biti zauvijek izgubljen. Riječi su generala Janka Bobetka. Sve to svjedoči kolika je strateška važnost Šujice u Domovinskom ratu i koliko je zapravo veliki hrabar bio čin za ustavljanje tenkovske kolone Jugoslavenske narodne armije u ovom malom, a tako velikom mjestu. Osta samo jedna legenda što živi.